politika je bila ta koja je usled međunarodnih pritisaka i ucjena zaustavila dalji napredak srpske vojske, koja je u tim danima kontrolisala više od 65% teritorije Bosne i Hercegovine, muslimanska svega 11%, a ostatak hrvatske snage. Bila je to varnica u odnosima glavnog štaba i vrhovne komande Srpske republike, koja je zaiskrila još u maju na đurđevdanskom zasjedanju Narodne skupštine na Jahorini. Razmatran je Vensovenov mirovni plan. Kroničari bilježe kako je politički vrh bio spreman da prihvati predloženu regionalnu podjelu Bosne i Hercegovine, iako ona nije garantovala teritorijalnu vezanost Republike Srpske. Uslov je bio da poslanici za to rješenje daju zeleno svjetlo. Satima su trajala demagoška uvjeravanja kako je to najbolje rješenje za Republiku Srpsku. Smjenjivali su se Slobodan Milošević, Momir Bulatović, Konstantin Mitsotakis, dok je tadašnji predsjednik Sjedinjenih Država Bill Clinton najavljivao vazdušne udare na srpske položaje. Nama se, gospodo, ne preti silom. Prema nama se sila primenjuje u ovom trenutku. Avioni američki, engleski i francuski, vođeni njemačkim stručnjacima iz Avaksa, nadleću naša sela i gradove u brišućem letu. Pod tom presijom nikad naš narod nije bio. General Mladić nije htio ni da čuje za rješenje koje Srpsku dijeli. Mi nećemo ružičaste zone, niti da naš narod štiti strani plaćenici, govorio je. Štitit će ih njihova vojska. I mi vidimo, vojnici, opasnost u ovome planu višestruku. Ja ću da govorim činjenicama kao vojnik. Ja želim da vam prezentujem i opasnosti i posljedice. A vi ćete svakako odlučiti u interesu naroda. Efekta nastup bio je prekretnica od skupštine.